održavanje onog najvrednijeg što imamo za sebe, nego dijeljenje sa drugim ljudima. Fascinantno je sa recimo starim pjesmama, kao i prve dvije koje imaju jedna 60-ak, druga preko 120 godina, što se taj nekakav most prema prošlosti sa tom podjelom dobrote i ljepote prema svim ljudima može protegnuti puno dalje u prošlost. Evo, ova pjesma, naime, koja mi je jako draga, ovaj puta nije francuska, ali ću reći, u cijelom svijetu postoji to, da kažem, bratstvo lijepih misli. Radi se o staroj engleskoj baladi. Naime, 1254. godine engleski kralj Henry IV. I gradić u Scarborough na sjeveru Engleske, kao je to bilo tadašnjim zakonima običaj, dao dozvolu održavanja sajma, nekakvom bulom, povoljom, što već. I sad ti sajmovi su bili jedini gdje ste nešto mogli kupiti, prodati, razmijeniti, nabaviti. Nije bilo ovih, ne znam, Supernova, trgovačkih centara, Westgate, Billa i svih tih, ono, Lidl, Auchin, Urlaub, nije tada pisalo, tako da je takav jedan sajam značio i razonodu i trgovinu i sklapanje poznanstva i nekako što je bio za mlade korzo možda u neka druga vremena. I fascinantno je to što je ta pjesma preko 800 godina stara, prevedena je na sve jezike, prošlo je sve moguće epohe, taj sajam se ugasio 1700 i neke, dakle taj ekonomski prosperitet je isto zamro nakon 500 godina, a prelijepa narodna pjesma je ostala. Da bude još ljepša, ja sam iz engleskog originala prepjevao na naš, eto, najljepši hrvatski Marulov jezik, mogu reći, jezik 500 godina stare književnosti, gdje se možemo pohvaliti i u Europi i u cijelom svijetu, pa originalni Scarborough Fair kojeg ste navikli slušati na engleskom jeziku se u mom prepjevu zove Cvijeti umorni. Maestro, molim vas. Gradom usnuli jezdiš li sam, bljedi cvijete umorni moj, pred pragom njeni klonu ćeš znam, davnim ljetom cvao si njoj. Koprenom prozirnom prekri mi trak, bljedi cvijete umorni moj. Nek niti vjetar splete joj blan, davnim ljetom svao s njoj. Opreno izvoru bistrom purni, bljedi cvijete umorni moj, gdje voda ni kiša suze ne roni, tad ćeš ljetom procvjetati njoj. Davnim ljetom slavo s njom. Tri su želje ostvarene, znam, bljedi cvijete umorni moj, sad gradom Thank you.
ne pourra jamais calmer ma douleur.